Hrvatski književnik Jure Kaštelan zapisao je 1968. u uvodnoj riječi Zagrebačke Biblije sljedeće riječi. Biblija je najčitanija i najviše prevođena knjiga koju je dao stvaralački genij čovječanstva. Za kršćane, katolike, pravoslavne i protestante ona je sveta inspirirana i kanonska knjiga. Za svakog čovjeka Biblija je istovremeno zbirka povijesnih isprava i književno djelo izvorne i neprolazne umjetničke snage. Ona pripada zajedničkoj kulturi čovječanstva. Povodom 500. obljetnice reformacije u Europi vodit ćemo vas putevima reformacije u hrvatskim krajevima. Moj vozač i savjetnik je dr. Stanko Jambrek, teolog, povjesničar i stručnjak za reformaciju. Dobrodošli. Hvala vam. Gospodine Stanko Jambrek, prvo pitanje, recite nam čemu lanci? Pa u vrijeme pred reformaciju Biblija na lancu je često bila u crkvama. Dakle, Biblija je bila zavezana lancem za propovjedonicu ili knjižnicu. O tome postoje dvije verzije priče. Po prvo je zavezana je Biblija lancem zato da je ljudi ne ukradu, jer je bila vrlo skupa za prepisivanje. A druga verzija je bila da je na lancu zbog toga da bude što dalje od ljudi, da je ljudi ne čitaju. U svojim ste dijelima istakli središnju ulogu koju je Biblija ili Sveto pismo imala u reformaciji. Zašto je to tako? Pa od postanka svijeta pa do dana današnjega Biblija ili Božja riječ ima središnju ulogu u odnosu između Boga i čovjeka. I kao što je u Starom zavjetu Božja riječ često puta bila zapostavljena i zaboravljena, tako je bilo stoljećima prije reformacije. Reformacija snažno naglašava riječ Božju kako bi po riječi Božje ljudi mogli uspostaviti odnos s Bogom. Tako naglašava živu riječ Božju ili Isusa Krista po kome se svako može spasiti. A onda pisanu riječ Božju ili Bibliju i propovjedanu riječ Božju. Dakle, po propovjedanju ljudima raste vjera i uspostavljaju odnos s Bogom. I zato je riječ Božja toliko važna bila za reformaciju, ali i danas za svakog čovjeka. Reformacija je duhovni pokret za obnovu doktrina i života crkve u Europi 16. stoljeća. Kao početak reformacije slovi 31. listopada 1517. kad je njemački redovnik Martin Luther objavio svoje djelo 95 teza. U središtu reformacije bila je Biblija, riječ Božja, Sveto pismo koje je stoljećima u Rimokatoličkoj crkvi bila zapostavljena. Na Sveto pismo, kao temelj odnosa između Boga i čovjeka, stoljećima prije reformacije upućivali su brojni reformatori. Reformatori su Sveto pismo prevodili na narodne jezike, kako bi svatko mogao razumjeti riječ Božju njemu upućenu. Tiskari su od 1455. godine masovno tiskali različita izdanja Biblije, a trgovci su ih raspačavali. Brojni su svećenici, redovnici i vjernici proučavali, poučavali i propovijedali riječ Božju zapisanu u Bibliji. A riječ Božja uvodila je čovjeka u odnos s Bogom i tako mijenjala pojedince, obitelji, kulture te društvene i političke zajednice. Martin Luther je, proučavajući Sveto pismo, otkrio da Bog opravdava grešnika jedino na temelju vjere u Isusa Krista. Otkrio je raskorak između crkvene prakse i Svetoga pisma, te je od tada naglašavao da jedino iz Svetoga pisma čovjek prima vjeru i milost.
Njegove su propovjedi, predavanja i pisana djela snažno utjecala na reformaciju. Preveo je Bibliju na njemački i tako pomogao u stvaranju standardnog njemačkog jezika. Međutim, time je i potaknuo reformatore iz drugih zemalja da prevode Sveto pismo na narodne jezike. Luterovo se naučavanje brzo proširilo njemačkim zemljama i dalje Europom. Propovjednici Svetog pisma potakli su provođenjem reformi više pokreta koje je unatoč različitostima objedinjavalo nekoliko temeljnih načela. Prvo, Biblija je jedini autoritet za vjerovanje i življenje, samo Sveto pismo. Drugo, Bog po svojoj suverenoj i slobodnoj milosti oprašta grijehe, samo milost. Treće, spasenje je milosni dar Božji u Isusu Kristu, koji se prima isključivo vjerom, samo vjera. Iz tih reformnih pokreta nastale su na kontinentu tri tradicije reformacije. U njemačkim zemljama razvila se evangelička ili luteranska tradicija reformacije pod vodstvom i utjecajem Martina Lutera i brojnih njegovih suradnika, teologa i propovjednika evanđelja. Iz Njemačke se reformacija proširila u Poljsku, Mađarsku, Češku i Austriju, te u skandinavske zemlje koje su je potpuno prihvatile i uspostavile nacionalne luteranske crkve. U švicarskim zemljama razvila se reformirana ili kalvinska tradicija reformacije pod utjecajem Ulriha Cvinglija i vodstvom Žana Kalvina, teologa, pravnika i filozofa. Kalvin je reformirao Ženevu prema načelima Svetoga pisma. Obnovljena Ženeva postala je središnjicom reformirane crkve. Iz Švicarske se kalvinizam širio u Francusku, Nizozemsku, Škotsku, Ugarsku, Englesku i Hrvatske krajeve. Radikalna tradicija reformacije smatrala je da ne treba reformirati crkvu, već je treba uspostaviti na apostolskim temeljima. Najbrojniju skupinu vjernika radikalne tradicije reformacije činili su anabaptisti. Iznad svega su cijenili Bibliju, posebice Novi Zavjet. Anabaptisti su prihvatili načela samo pismo, samo milost i samo vjera, ali su za razliku od Luterana i Kalvina vjerovali da svatko mora osobno povjerovati u Isusa Krista da bi se mogao pribrojati Božjem narodu. Stoga su krštavali samo odrasle koji su svoju vjeru u Isusa Krista javno ispovjedali. Zbog svojih radikalno biblijskih stavova bili su progonjeni i od vlasti, i od katolika, i od protestanata. Reformni je pokret iz Europe sredinom 16. stoljeća zahvatio sve hrvatske krajeve. Reformacija kao pokret propovjedanja riječi Božje služila kao obnova rimokatoličke crkve u hrvatskim krajevima. Riječ Božju propovjedali su pojedini biskupi, redovnici, svećenici, a najviše obnovljeni vjernici. Nalazimo se na ostacima imanja bana Petra Erdedija u Jastrebarskom. Ban Erdedije podržavao prevođenje i propovjedanje Biblije te njenu primjenu u svakodnevnom životu. Među onima koji su podržavali reformaciju istakli su se pojedini članovi obitelji Zrinski, Frankopan, Ugnad, Nadaždi, Barbo Mlakovački, Janković i Horvat Stanšić.
Reformacija se u hrvatskim zemljama specifično širila na tri šira područja. Istarsko-krajinsko-hrvatskom području, Međimursko-prekmursko-ugarskom području i Baranjsko-slavonskom području. Reformacija počela poprilično rano, ali je inkvizicija rano zaustavlja. U toj reformaciji sudjelovali su brojni katolički vjernici, svećenici i nekoliko biskupa. Nastojali su propovijedati riječ Božju i primijeniti je u življenju, zbog čega su i bili protjerani potkraj 1540. iz Istre. Iz parnica što ih je mletačka inkvizicija vodila protiv reformatora po Istri i Dalmaciji, doznajemo da je reformacija zahvatila brojna mjesta u Istri, dalmatinske gradove Split, Šibenik, Trogir i Zadar, te otoke Cres, Krk, Rab, Pag, Hvar i Korčulu. U Hrvatsko-slavonskom kraljevstvu reformacija se značajnije javlja u Varaždinu, Koprivnici, Cesargradu, Donjoj Stubici, Samoboru, Zagrebu, Ozlju i Karlovcu, te na imanjima velikaša, posebice knezova Zrinskih. Na putu po središnjoj Hrvatskoj otišli smo i u Metliku u Sloveniji, a sada preko Ozlja i Pokuplja idemo za Karlovac. Sve do podizanja Karlovačke tvrđave, Metlika je bila središte širenja reformacije u vojnoj granici i na pokupskim imanjima knezova Zrinskih. Nalazimo se pred dvorcem obitelji Zrinski u Ozlju. Na pokupskim imanjima Zrinski sveto pismo propovjedano je više od 100 godina. U starom gradu Dubovcu okupljala se protestantska zajednica prije utemeljenja grada Karlovca. Od utemeljenja 1579. godine Karlovac djeluje kao snažno središte reformacije. U njemu su služili ugledni protestantski propovjednici i časnici, a 1597. sagrađena je protestantska crkvena zgrada i škola. Karlovca idemo za Samobor, a onda preko Donje Stubice i Cesargrada za Varaždin. Gdje se sada nalazimo, protestantizam su u začecima širili njemački rudari, a ukorijenio se kada je vlasnikom grada postao ban Krsto Ungnad. U Donjoj Stubici se od sredine 16. stoljeća propovjedalo iz Svetog pisma. A kad su potkraj 16. stoljeća vlasnici Donje Stubice i susedgrada postali bogati posjednici mlakovački, protestantsko učenje se tu zadržalo sve do 18. stoljeća, kada izumiru. Po
Poznato je da se evanđelje često propovjedalo na imanjima velikaša. Gospodine Stanko, recite nam šta se to događalo u Cesargradu? U Cesargradu na imanju bana Petra Erdija propovjedao je evanđelje tada najpoznatiji propovjednik Grgur Vlahović. On je svom prijatelju Stipanu Konzilu zapisao pismo da je jednom prigodom propovjedao evanđelje na imanju Petra Erdija i da se tom prigodom obratilo 251 osoba Bogu. Nalazimo se u Varaždinu, gdje je protestantska zajednica djelovala oko 80 godina. Najgorljiviji varaždinski reformatori bili su barun Ivan Ugnant i njegov sin Krsto, koji su više od 60 godina služili kao veliki župani Varaždinske županije. Otkad su grofovi Zrinski od 1546. gospodari Međimurja prihvatili reformaciju, Međimurje se smatralo protestantskim. Nikola Zrinski-Sigetski je započeo, a njegov sin Juraj Zrinski-Stariji učvrstio reformaciju u Međimurju i na svojim imanjima u hrvatskim zemljama i Ugarskom kraljevstvu. Po načelu čije je područje njegova je vjera, Juraj Zrinski-Stariji priveo je Međimurje evangeličkoj vjeri. U tom procesu pomogli su mu brojni propovjednici Svetoga pisma koje je zbrinuo i zaštitio, a među njima se istaknuo bivši katolički svećenik Mihael Bučić, koji je uz dva druga dijela preveo Novi zavjet na kajkavski hrvatski i najvjerojatnije ga tiskao u tiskari u Nedelišću. Zbog propovjedanja i širenja tih knjiga i Novoga zavjeta isključen je iz Rimokatoličke crkve. I dok je Juraj Zrinski potpomagao reformaciju u Međimurju, njegov sin Juraj Zrinski mlađi pod velikim pritiskom 1623. preobraća se na katoličanstvo. Zrinski kao protestantski plemići djelovali su kao omogućivatelji reformacije. Imali su kao prvi adut društveni položaj i moć, i po dva, imali su imanja i posjede kao zaštitne zone. I treće, za adut imali su financije, sredstva, kako su trima utjecajima ili adutima omogućivali protestantskim pastorima, protestantskim tiskarima i drugim vjernicima u ovome kraju i od njihovih posjeda u zapadnoj Mađarskoj sve do gornjega Jadrana. U zapadnoj su Ugarskoj brojni Hrvati, doseljenici na protestantska plemička imanja, prihvatili reformacijsko učenje. Za njih su 1568. Stipan Konzul i Antun Dalmatin tiskali u Regensburgu po stilu latinicom u dva dijela, a Grgur Mekinić objavio 1609. prvu pjesmaricu i 1611. drugu pjesmaricu pod nazivom Duševne pesme. Međimurske crkve bile su organizacijski i duhovno povezane s crkvama u Ugarskoj, a u reformaciji u Kraljevini Ugarskoj sudjelovali su i brojni doseljeni Hrvati. Hrvatska protestantska zajednica vjernika i crkava u zapadnoj Ugarskoj bile vrlo aktivna i utjecajna. Iz nje je u 16. i 17. stoljeću poteklo oko 50 pastora, pisaca i propovjednika evangeličke crkve u Ugarskoj. Tako su Stjepan Klaseković, Mihael Zvonarić i Juraj Fistrović služili u njoj kao biskupi. Objavili su prema dosadašnjim saznanjima 31 knjigu. Zlatno doba navještanja evanđelja po protestantskim propovjednicima u Slavoniji i Baranji bilo je između 1540. i 1560. godine.
Tada je zamjetno intenzivno navještanje Božje riječi, privođenje ljudi vjeri u Isusa Krista i prihvaćanje Svetoga pisma kao autoriteta za osobno i obiteljsko življenje. Navjestitelji evanđelja okupljali su ljude i osnivali zajednice vjernika. Činili su to osobnim svjedočenjem, propovjedanjem evanđelja na otvorenom prostoru, trgovima i sajmištima, uglazbljenim biblijskim pripovijestima, teološkim raspravama i dramskim prikazima. Među najpoznatijim protestantskim propovjednicima bio je Mihajlo Starin. On je u 7 godina propovjedanja evanđelja u Ugarskoj, to jest današnjoj Baranji i Slavoniji, uspostavio i reformirao 120 crkvenih općina. Uz njega su se istakli u propovjedanju i Petar Kakoni, Mirko Cigar, Stjepan Kiš-Segedinac i Matija Škarica. Nakon organiziranja protestantskih crkava, reformatori su utvrđivali vjerovanja, oblikovali strukture crkve, načine bogoslužja te organizirali obrazovni sustav. U tome procesu osobito se istaknuo teolog i učitelj Stjepan Kiš-Segedinac, koji je nekoliko godina živio i djelovao u Lugu kao pastor i biskup Baranje. Bio je vrstan teolog, a njegova su djela posthumno objavljena u Bazelu i Cirihu u nekoliko izdanja. Kiševa knjiga Teologije Sincerae, objavljena u 5 izdanja, postala je enciklopedija reformirane teologije, kojom su se desetljećima služili teolozi, propovjednici, pastori i vjernici u Ugarskoj i širom Europe. Propovjedana i tiskana riječ Božja bila je u reformaciji nositeljica promjena. Reformatori su vjerovali da je propovjedanje događaj u kojem Bog djeluje. Održavali su bogoslužja na narodnim jezicima te naglašavali sveto življenje i sudjelovanje svih vjernika u služenju Bogu. Biblija je postala središtem događanja u crkvi i svakodnevnom životu. Riječ se čita, prevodi, tiska, propovjeda, navješta i poučava. Od 1555. do 1565. značajnu ulogu u širenju reformacije u hrvatskim krajevima imali su vojvodstvo Wittenberg i vojvoda Kristo Wittenberški. Pod njegovim je pokroviteljstvom početkom 1555. usuglašena vizija i utvrđen strateški plan za prijevod i tisak Biblije i reformacijske literature na hrvatskom jeziku za širenje reformacije na jugoistok Europe, sve do Carigrada. Ključni vizionari bili su Petar Pavao Vergerije, vojvoda Kristof Wirtemberški, Ivan Ungnad, Primoš Trubar, Stipan Konzul i Antun Dalmatin. Ivan Ungnad je uz organiziranje timskog prevođenja Biblije i reformacijske literature pokrenuo u Biblijskom zavodu u Urahu tiskaru te organizirao distribuciju knjiga u hrvatskim zemljama i jugoistočnoj Europi. Izdanja Biblijskog zavoda uključuju djela za opismenjivanje ili početnice, knjige Svetog pisma, poučne spise, zbirke propovjedi, teološke rasprave i liturgijski priručnik. Nalazimo se ispred Nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu. Idemo vidjeti što ovdje možemo naučiti. Nacionalne knjižnice europske čuvaju, odnosno pohranjuju kodekse, dakle rukopise koji su napisani, evo uvjetno rečeno, do konca 16. stoljeća, 1600. godine. Među knjigama su pohranjena i djela naših protestanata, knjige tiskane u Urahu, u jednom živopisnom gradiću njemačkom, danas se zove Bad Urah, dakle pokraj grada Tübingena, sveučilišnog grada, i sve knjige
se nose u impresumu naziv da su tiskane u Tübingenu, a zapravo su tiskane u tom urahu, u tom bivšem samostanu Svetog Amanda, da se zove Stifturah, dakle zadužbina jedna. Od 1561. do 1565. godine ondje je tiskano 15 glagoljičnih naslova, 9 ćiriličnih i 6 latiničnih, a i 6 talijanskih knjiga. Dakle, 30 naslova i negdje oko 30.000 primjeraka je tiskano u tom biblijskom zavodu i u kojem je djelovala i tiskara pod nazivom Windische, Krabatische und Cyrillische Druckerei. Usporedno s reformacijom, odvijali su se u hrvatskim zemljama prožimajući procesi protureformacije i katoličke obnove po završetku Tridentskog koncila. Rimokatolička crkva koristila je u protureformaciji više moćnih oružja prisile, među kojima su inkvizicija, popis zabranjenih knjiga, indeks librorum prohibitorum, državni zakoni, politički, društveni i kulturni pritisci, te demoniziranje reformatora i njihovih spisa. Reformacija u hrvatskim krajevima izvanredan je vjerski i kulturni događaj u hrvatskoj povijesti. Poziv reformatora 16. stoljeća na povratak crkve Svetome pismu kao izvoru vjere svih kršćana i danas je aktualan. Protestantsko prevođenje Biblije i objavljivanje Novoga zavjeta na hrvatskom jeziku 1562. 63. godine uvrstilo je Hrvate među prve narode na svijetu koji su na svom jeziku dobili tiskani prijevod Novoga zavjeta. Time je začeta tradicija prevođenja i objavljivanja Biblije i biblijskih knjiga u kojoj su nakon reformacije sudjelovali brojni katolički i evanđeoski prevodioci. U reformacijskim zbivanjima u hrvatskim zemljama i među iseljenim Hrvatima mnogi su ugledni ljudi djelovanjem i pisanom riječi ostavili neizbrisiv trag u hrvatskoj povijesti književnosti, gradišćansko-hrvatskoj povijesti književnosti, kojoj su utemeljitelji, te u mađarskoj i njemačkoj književnosti. Reformatori u hrvatskim zemljama i među iseljenim Hrvatima objavili su, prema dosadašnjim saznanjima, 111 djela, koja zajedno s djelima hrvatskih reformatora u Europi, posebice Matije, Vlačića i Lirika, čine bogatu knjižnicu s oko 400 djela. Protestantizam se u hrvatskim krajevima, posebice u Slavoniji, održao više od 150 godina. Jedina crkva koja je opstala do dana današnjega, nakon protureformacije u 16. i 17. stoljeću, jeste reformirana crkva u slavonskom selu Tordinci. Iako većina evangeličkih i reformiranih crkava nije preživjela protureformaciju, položile su duhovni temelj za djelovanje 58 protestantskih župa i oko 190 crkava reformacijske baštine u 21. stoljeću.